nemamo ni za gel kako smo u korekciji. Nema se za gel ljudi, znači idemo se sad baviti ozbiljnim temama na neozbiljnom kripto kanalu. Ostanite, vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto teme. Ako vas zanimaju kripto teme i kriptovalute, mislim da je vrijeme da postanete subscriber ovog kanala. Želim vam svima dobrodošlicu. Ovo bi mogao biti ludi tjedan za kripto. Očekujem te vijesti oko Bitcoin spot ETF-a. Prognoze su 50-50. Da li će tržište eksplodirati, da li će tržište dolje u bunar, u groblje. Vidjet ćemo, međutim, vidio sam jedan jako zanimljiv detalj. I svakakoga. Sada želim sa vama podijeliti, prije toga ću vam samo pokazati trenutno stanje. Danas je, koji danas datum smo rekli, 8.1. znači 30 i nešto dana, tako nešto, do početka našeg velikog kripto teme partija. Prodano je 241 ulaznica do ovoga trenutka, samo da ovdje poklopimo. Imamo još samo 59 ulaznica u prodaji, tako da bit će jako zanimljivo. Zadar će goriti 10.2. ove godine kripto zajednica kakve nema. Hvala najljepša svima još jednom od srca. Ako nekog slučajno zanima da nabavi ulaznice, stavit ću vam link u opisu ovog videa. Ulaznice za naš veliki kripto teme party. Biće interesantno. Što sam sad htio reći? Barry Silbert, prvo ćemo ovdje pogledati Bitcoin situaciju da vidite. Bitcoin ATH tamo 2021. na 22. spektakl na najjače, svjedoci ovog vremena, ako ste duže u kriptu, znate i sami koji je to spektakl bio i šta se tada sve događalo. Danas je Bitcoin na 45.100 u trenutku snimanja ovog videa, međutim ovdje je jedan jako, jako zanimljiv detalj. Ovdje jako zanimljivi detalji su se neki događali i kad vi odete na Google i kad upišete Barry Silbert Going Big Week, izbacit će vam ovdje, znači 7.11.2021. Barry Silbert je napisao Going to be a big week. Znači, Barry Silbert je to napisao, kad kliknete na taj tweet je obrisan, nema ga. Znači, međutim, kripto zajednica ga iskopala. Međutim, što se događalo nakon te njegove objave tada? Događalo se pražnjenje, panika, nervoza, kaos. Šta je bilo iza toga? Evo, to je bilo tu negdje, samo da vidimo. Studeni, evo tu negdje, ne može mi sad miš pogoditi. Ovdje negdje, znači 63 tisuće Bitcoin. I on u hajpu na najjače kaže, ovo će biti veliki tjedan. Bio je veliki tjedan nakon toga. Dan, dva, ATH i nakon toga je sve povijest sa 65.900 na 15-16 tisuća. I sad što se dogodilo prije nekih sat, dva vremena? Barry Silbert, prije dva sata, 700 tisuća pregleda. 700 tisuća pregleda, Barry Silbert je napisao week jednako big. I sad kako ovo shvatiti? Kako ovo shvatiti? Šta Barry to zna? Što zna Barry? Šta nam se sprema ovaj tjedan? Šta znaju oni u Grayscale-u? Šta znaju oni u DCG-u? Šta zna ta ekipa gore na vrhu koja kreira naše živote i zašto je on obrisao objavu od prije nekoliko godina i kakve on to imao informacije tada da nam 48 sati nakon ide lagano dolje kod djeca ni stobogan kad se krenu spuštati, takav smo pad imali. Da li on zna da mi koji pratimo sve, da ćemo mi ovakve stvari vidjeti, da pamtimo, da screenshotamo, da smo s glavom unutra i da nam ne može promaknuti. I da li on sad namjerno šalje nama poruku? Opet ćemo vas dampati. Da se mi prepadnemo, da bi oni mogli sebi otvoriti još jednu šansu da uđu možda povoljnije u Bitcoin po ovim cijenama, jer znaju možda da će ići gore. Ili on doslovno mu se omaklo i on zaista misli da će ići sve dolje jer će biti nešto odbijeno, prihvaćeno, nemam pojma što. I uopće se ne želim, odmah da se pozicioniram, uopće se ne želim staviti u skupinu jednu ili drugu, u momčad A ili u momčad B ili u nekoga ko govori biti će ovako, biti će onako, ići će vamo, ići će tamo. Video tek sa vidim jaketa, ovdje vas stoji na sjedalici.
Sram je bilo, dobit će otkaz ovaj što je radio setup. Interesantno, volim primijetiti ovakve stvari. Ne znam da li znate, uvijek vas treba posjećati i tako dalje. www.kriptoteme.io je naš portal, bacite oko, uvijek šta ima novoga, večeras u 8 sati imamo live stream samo za članove kanala, tako da ako ste član kanala, vidimo se u 8 sati i veliki pozdrav svima.